Poštovani, sve vas lijepo pozdravljam u ime organizatora još jedne kulturne poslastice u sklopu ljeta u Đurđevcu, a to su Turistička zajednica grada Đurđevca, Gradska knjižnica Đurđevac i autorica ovog predivnog kreativnog projekta, gospođa Katica Blažog. Poseban pozdrav upućujem gradonačelniku grada Đurđevca, gospodinu Hrvoju Jančiju, i predsjedniku gradskog vijeća grada Đurđevca, gospodinu Željku Lackoviću. Kao što je autorica naglasila, svrha ovog projekta, kojeg je nazvala Herbari na Svili, je promocija prirodnih materijala i tradicije Svile, a u današnjoj reviji predstavit ćemo i vidjeti modele koji nose oslikanu Svilu, koji su autorice bojale prirodnim sastojcima, otiskivale biljne uzorke na nju, a neki uradci oslikani su originalnim crtežima majstora iz Amerike, te krče put i prema ostalim zemljama. Revija je podijeljena u nekoliko dijelova, a u prvom dijelu vidjet ćemo radove koji prikazuju kako se Svila koristila u prošlosti, još u turska vremena, poput pareja koje koriste trbušne plesačice, ali isto tako vidjet ćemo i oslikane marame i ogrlice od svile koje se nose u novije vrijeme, a oslikale su ih Dragica Mlinjarić, Anđelka Martinčić i Marija Hercigonja. Prvi dio, znači uratke u prvom dijelu, nose modeli Anja Vujčić, Lucija Lenadić, Emilija Marić, Iva Antolaž, Adriana Jušta, Ivana Manolić, Marina Golub, Ana Marija Bartolić i Dora Trogrlić. Uživajte u prvom izlasku naših modela. Izvolite. Jedan veliki pljesak da ohrabrimo naše modele i u sljedećim izlascima. A
A sada nam slijedi jedna glazbena točka koju će nam izvesti gospodična Gabriela Šipek. Gabriela, izvoli. Resnica na coklu, celu noć.
Zahvaljujem Gabrijeli. U drugom povijesnom dijelu prikazano je korištenje svile u đurđevečkoj nošnji, pa će nam modeli pokazati brokantne fortune koji su bili obavezan dio svečane nošnje, a modeli Emilija Marić i Ivan Tolaš nose djevojačke nošnje iz prošlog stoljeća, Slavica Benko i Anđelka Martinčić nose rupce od Tibeta, Đurđica Bobovčan i Adriana Jušta nose rupce svilnaše, Marina Golub i Ana Marija Bartolić građansku nošnju iz prošlog stoljeća, a Marija Hercigonja nosi crvenu baršuninu, svilenu bluzu i poculicu sa ružama. Modeli, izvolite. Naši modeli malo predahnuli, pozivam gospođu Božicu Jelošić da nam nešto više kaže o samoj izložbi, to jest reviju ove predivne svile. Gospođo Jelošić, izvolite. Dobro večer svima. Jako sam, drago mi je da ste tu, drago mi je, uzbuđena sam. Danas sam zaboravila u dućanu jedan onaj ceker, prekrasni starinski, zapravo novo komponirani, koji mi je napravila naša prijateljica Božica Sobota, i poslala sam moga unuka da mi donese iz dućana na kavu gdje sam ga čekala. On je trčao preko ceste i je vikao: baka, ti si sretna da imaš takvoga unuka. Ja zaista mislim da se ova rečenica može večeras lijepo primijeniti na ovo što gledamo i što ćemo do kraja revije gledati, a to je da kažemo: mi smo sretni u Đurđevcu, u gradu Đurđevcu, da imamo takvu mladost. Ove lijepe žene mlade, ove djevojke koje se možda ponekad pitaju što je meni moj grad dao, zapravo su nas večeras i naučile jednu lekciju. Naš grad dao nam je korijene, dao nam je osjećaj zajedništva,
dao nam je osjećaj divljenja i dao nam je priliku. Koliko puta, sjetite se, ako ste srednje ili zrele dobi, koliko puta u životu je to najbitnije, da vas neko zapazi i da vam dade priliku, da vam dade prigodu u kojoj ćete pokazati svoje talente, svoju dobrotu, svoju spremnost za volontiranje, svoj osjećaj zajedništva. Eto, to sve večeras ide ovom pozornicom i ja ću pokoristiti prigodu. Svi koji me poznate znate da ja nisam previše udvorna, ali ću zaista pokoristiti prigodu da zahvalim našemu Hrvoju Jančiju, gradonačelniku, i jednoj krasnoj osobi, gospodinu Lackoviću, koji je imao duha, smisla i volje podržati klub žena u vrijeme kad nismo imale što pokazati. Ovo je treća takva prigoda, tri puta za redom, da pokažemo što to rade žene u klubu, što to rade žene u svojim malim privatnim firmama i što rade žene koje su svoj hobi konačno dovele do visoke artikulacije, da danas, evo vidjeli ste neke modele, vidjet ćete i druge, mogu konkurirati posve ravnopravno u nekoj reviji mode ili mogu konkurirati u mnogo većem gradu nego što je Đurđevac. Žene koje su po povijesnoj, rekla bih tako, ulozi, od uvijek bile negdje u sjeni, od uvijek bile negdje potisnute, od uvijek ih se nagovaralo da obore pogled i da imaju što neupadljivije stvari na sebi, jer je li ne treba izazivati. Te žene su danas zaista došle do jednog vrhunca svoga, do vrhunca svoje pokazljivosti i vidljivosti, i te žene s ponosom danas mogu ponijeti na sebi lijepu odjeću, mogu reći pravu i zagovornu riječ za nekoga, mogu konkurirati u prestižnim profesijama, a sve to izražava se jednim načinom koji je posredan odjećom, držanjem, stavom, ljepotom. Pa kad sam već spomenula tu riječ ljepota, ponovit ću i jednu misao od prošle godine, neki od vas su je vjerojatno upamtili. Mi imamo čak i po statutu naše domovine pravo na slobodnu riječ, imamo pravo na rad, imamo pravo na odmor, imamo pravo na obrazovanje, na zdravstvenu zaštitu. Jeste li ikada, ja nisam, zapazili da nam negdje nekim aktom ili zakonom neko jamči naše pravo na ljepotu? A vjerujte, taj svakodnevni obrok ljepote čovjeku je nekada nasušno potreban. I kad su prilike loše, i kada haraju bolesti, i kada vas sa uvjerenjem ili protiv vaših uvjerenja na nešto nagovaraju, jedan mali obrok ljepote ponekad može čovjeku spasiti dan. Zbog toga ovaj trud ovih žena koje svilu puštaju s velikim osjećajima kroz svoje prste, kroz svoje oči, kroz svoje misli, dakle taj trud zaslužuje poštovanje. Krajnji ishod i krajnji rezultat je da vam žele priuštiti svakodnevnu porciju, svakodnevni obrok ljepote. Što se tiče kreativnih vrijednosti, ja sam u poziciji da 30-40 godina ocjenjujem tuđi rad i mogu vam reći da zaista su se razmahale te kreativne energije, da te žene nikoga ne kopiraju, nikoga ne imitiraju. One jednostavno na svili puštaju osjećaj kroz boju, kroz pigment, kroz oblike flore i faune. One proslavljaju naš zavičaj. Većina motiva odnosi se na peske, na borik, na livade, košanice, na vinograd. Znači sve što vidite su zapravo preobraženi dijelovi našega podravskog okoliša. Rečeno je mnogo puta da je u umjetnosti priroda najveća učiteljica, učiteljica sklada, učiteljica ljepote i ravnovjesja. I to ćete sve vidjeti i na ešarpama, i na šalovima, i na tunikama, i na bluzama, na ovoj prekrasnoj svili. Znam da me gospođa Blažok
pažljivo sluša i da mi na neki način šalje misao, reci ono o svili. Pa evo, reći ću ono o svili. Ona je potaknuta zapravo tradicijom jednom koja se u Đurđevcu davnih dana začela, nazivom ulice Dudara, koji je izučavala i došla do zaključka da to nije slučajno, da su se nekada tu uzgajale, dakle, dudovi koji su bili za dudova svilca zapravo jedina hrana i jedino stanište, i preko toga su se ovdje uzgajale larve, iz larvi se vadila ta fantastična nit koja je kasnije slana na obradu i od koje su prvoklasne svilene tkanine putovale svijetom. Imamo pouzdane dokumente da su bile otkupljivane i na Bečkome dvoru. Znači, nekada je Đurđevac preko svoje svile bio dijelom Europe, iako je vrijeme bilo jako tjeskobno, jako siromašno, ratno, i ona mudra prosvjećena vladarica Marija Terezija htjela je pomoći ženama koje su u to vrijeme ostajale same s djecom, uzdržavale obitelj, dok su se u ime monarhije muški članovi obitelji borili po bojišnicama. Znači, žene su proizvodile tu svilu. Njima u čast, ljepoti u čast, ovim krasnim našim ženama koje su bile lijepe čak i onda kad im je bilo teško i preteško, koje su od svetešnje tkanine čuvale po oko u glavi, koje su divno znale kombinirati boje, koje su se znale nositi i u baršunima kao kraljice, koje su znale izmisliti jednu poculicu koja je vrhunac, kao kraljevska kruna koliko je lijepa. Dakle, tim ženama u čast, mi smo na neki način tradiciju svile htjeli ponovo ne uvesti, ne narediti da to bude dio garderobe, nego jednostavno osvježiti to sjećanje i podsjetiti ljude da nešto svoje zaista imamo. Kao što sam rekla, vratit ću se na ovu primarnu misao. Hvala onima koji su nam dali prigodu, priliku da se iskažemo. Hvala tim marljivim ženama koje su svojim rukama sve to, ove kuglice za ogrlice napravile, koje su sve to opštikale, koje su sve to finim koncem opheklale. Hvala svima koje su pomogle da se ova revija održi. Neko je jednom rekao, u čemu je smisao umjetnosti? Lijepo je beskorisno. Nemojmo u svemu tražiti korist. Nemojmo u svemu tražiti, a koliko to vrijedi. Vrijedi više nego što se može iskazati. Novčani dio je samo kompenzacija za one sate provedene, za onu potrošenu svilu i farbu, za one kistove. To nema veze ni sa čim. Krajnji rezultat je da se nečija duša rasvala u tim mustrama, u tim prekrasnim radovima, i mi, dakle, zahvaljujemo nebesima koja su nas na neki način darovala. Svi ćete dobiti katalog koji je također veoma lijep i koji ima naziv Herbari na svili, jer ćete u jednom dijelu večerašnje revije vidjeti radove Tatjane Trogrlić, koja jednom posebnom tehnikom otiskuje na svili paternsk, ne znam kako se to kaže, uzorke lišća, korijenja, bilja, i na taj način čuva originalne otiske onoga što je stvorila priroda. Ja ponavljam, veoma sam uzbuđena, sudjelovala sam, ne znam ni sama više na koliko izložaba, radila sam mnoge stvari, ali kad su me ove žene zamolile da pomognem i da ovoj reviji budem koordinatorica, to sam sa veseljem prihvatila. Budući da pri ovom slabom svjetlu ne mogu čitati, ja ću biti slobodna da vam odrecitiram pjesmu koju ste, mislim, jedno 120 do 130 puta čuli, ali neće biti loše ni 131. put, Vute Podravine. Nešće veli, Vute Podravine, nega nikaj, samo su hlebine, di naivci s glajžicami trže, a peneze u Švicarskoj drže. Što tak veli, te
Demetnorce spada ili pak mora da je iz Novigrada. Di su zipki još šmrkljivci mali, se školniki, popi i fiškali. Nišće ne zna kakvi su molvarci. Med Podravci najboljši školarci. Kam god hode, sud na glase zido, vjeden razred, četiri lete ido. Najlepše se živi med Virovci, to su gazde s debelem i novci, tu se kuna tri put preobrne, s kese zide, žep se nazaj vrne. Ha, picloki, med Podravci kruna, kite pevca s perjem od pauna, jedo štruklje, kobase i bocke, a recepte dobivaju s Škotske. S Kalinovca vtiči fletno prno, nigdi ne mro najti niti zrno, di se nose šulci i frtuni, bešte vtiči i do poveruni. Sikloštrani, to su lisci stari, pretršci i konjski mešetari, pijac, malta, aldomaš i vaga, vkanili bi i sveca i vraga. Pi tome či saki den vidovo, tu se trži i staro i novo, cigani so biznisa študerali, šverc vrti, med i litali. Pak, što hoće da ga želja mine, nek nam dojde vute Podravine, nek donese za jesti i piti, pri nas more i dva dana biti. Eto, malo humora i nadalje malo lijepe svile na ovoj krasnoj pozornici na kojoj ćemo, uvjerena sam, i do kraja ove godine, a kamoli još i kasnije, vidjeti mnoge zanimljive i sadržajne predstave i događaje. Ako ne znate što znači krep dešin, najljepša vrsta svile i najskuplja, evo kakav ja imam šal, krep de šin je svila iz Kine. Evo, mi učimo i strane jezike preko tog čudesnog materijala koji spaja daleke zemlje i daleke kontinente. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem gospođi Jelušić, a sada ćemo uživati u još jednom glazbenom broju, pa pozivam Martu Lončar da nam se pridruži. Izvoli, Marta. Thank you.
Dijelu autorica predstavlja botanika Lekoprint. Haljine i šalove ovom tehnikom oslikala je Tatjana Trogrlić, koja je jedna od rijetkih umjetnica u Hrvatskoj koje koriste ovu tehniku. Uz modele koje smo već vidjeli na pozornici, predstavit će nam se i sama autorica svih ovih radova koje ćemo vidjeti, Tatjana Trogrlić, koju posebno pozdravljam. Modeli, izvolite. Oh,
Nakon ovih uistinu predivnih oslikanih radova slijedi nam još jedan glazbeni broj koji će nam izvesti gospođa Ivana Senjan. Ivana, izvoli.
Zahvaljujem Ivani. A četvrti dio donosi nam radove Katice Blažok. Dijelom su iz prošlogodišnje, a dijelom iz ovogodišnje produkcije. To su vlastiti radovi autorice, te radovi rađeni po predlošku naših i u svijetu poznatih slikara Naive, Stjepana Ivanca i Pere Topljaka. Ovaj izlazak ima nekoliko posebnosti. Dora Trogrlić nosit će šal autorice Jane Blažok, izuzetno likovno nadarene djevojčice koja je rođena u Đurđevcu, a živi u Njemačkoj i ima samo 12 godina. A Tatjana Trogrlić nosit će šal pod nazivom Raj u Podravini, rad Katice Blažok po predlošku Stjepana Ivanca, čiji naslov nam otkriva što autor stvarno misli o našoj Podravini. Izvolite, modeli. Još jedan glazbeni broj u izvedbi Ivane Senjan, Marte Lončar i Gabriele Šipek zajedno. Izvolite.
evo došli smo i do kraja ove današnje modne revije. Za kraj smo ostavili naše najmlađe, a ovaj posljednji dio revije autorica je nazvala Djeca, naša budućnost. Modeli će nositi haljinice i odjevne predmete koji su ili sami oslikali ili njihove bake, te Katica Blažog po njihovim predlošcima. Danas će nam se predstaviti mali modeli Eva i Mija Zdolec, Roza Markovica, Ema Benko, Nija Jančijev, Rea Lepoglavec, Katja Martinčić, Emanuel i Pavao Stanešić, te Walter i Emanuel Kožar, koji vam je živi svjedok, vidjet ćete zašto, da se i bol lakše podnosi ako je zamotana u svilu. Mali modeli, izvolite. Današnje večere, nadam se da ste uživali, da vam je bilo lijepo. Zahvaljujem vam što ste došli i želim vam ugodan ostatak večeri, a sada bih sve modele pozvala da nam se još jednom pridruže na pozornici. Laka vam noć. Thank you.
te majka lepa.